12. kolovoza ujutro na ulicama Đakova okupili su se s raznih krajeva Jugoslavije nekadašnji stanovnici sela Veliko Nabrđe. Prije 31 godinu, točnije 11. kolovoza 1942. žitelji Velikog Nabrđa prognani su u logor, a selo spaljeno. Malo preživjelih stanovnika vratilo se poslije rata u porušene domove. Prije 10 godina selo je potpuno napušteno, a stanovnici su potražili u drugim mjestima bolje uvjete za život. Ipak već 10 godina na tužnu obljetnicu vraćaju se u rodno selo da mlađima pokažu gdje su nekad živjeli. Sjećaju se tužnih uspomena, ali bude i radosnih trenutaka kada se sretnu nekadašnji susjedi, sada udaljeni i 100 kilometara. Na prostoru starog Vašarišta u industrijskom krugu PIK-a Đakovo nakon 5 godina ponovo se gradi. Odlukom svih zborova radnih ljudi i organa upravljanja PIK-a ove godine se ulaže preko 3 milijarde starih dinara u kapitalnu izgradnju. Teški strojevi građevnog poduzeća Tehnika iz Zagreba za nekoliko dana završili su kopanje temelja za novi mlin i silos. U prvoj etapi gradit će se mlin za preradu kukuruza, a u drugoj se proširuje i za preradu pšenice. Kapacitet prerade mlina bit će oko 12 vagona kukuruza dnevno. Novi silos osigurat će preko 1200 vagona novog prostora za prihvat pšenice i kukuruza. Time će se umanjiti stalni problem uskladištenja ljetine. Kolovoza u 9:45 umro je Stjepan Bajerlen, biskup Đakovačke ili Bosanske i Srijemske biskupije. Umro je par dana nakon što je navršio 68 godina života, nakon što je 44 godine bio svećenik i 23 godine Đakovački biskup. U auli biskupskog dvora biskupovo tijelo bilo je 2 dana izloženo vjernicima koji su došli upisati se u knjigu žalosti. U subotu, 11. kolovoza, posmrtni kovčeg je prenesen u katedralu Baziliku, gdje su obavljeni vjerski obredi. Od biskupa su se oprostili zagrebački nadbiskup i metropolita Monsignor Franjo Kuharić i kanonik i generalni vikar Ćiril Kos. Impozantna povorka pratila je biskupa preko Strossmayerovog trga do kripte u katedrali, gdje je sahranjen uz ostale đakovačke biskupe.
Sprovodu je prisustvovalo 17 nadbiskupa i biskupa, dva pravoslavna episkopa s pratnjom te pravoslavni svećenici parohija na području Đakovačke biskupije. Uz rodbinu u povorci je bilo 300 svećenika i 250 časnih sestara Đakovačkog samostana i predstavnica ostalih redovničkih zajednica i svih biskupija. Sahrani su prisustvovali i predstavnici društveno-političkih organizacija na čelu s predsjednikom Republičke komisije za vjerska pitanja Zlatkom Fridom. Đakovački karate klub vrlo je mlad, ali i vrlo aktivan. Pod vodstvom trenera Mladena Radujkovića trenira preko 100 vježbača. Do sada su imali 3 susreta i od toga 2 pobjede. Koncem srpnja organiziran je ljetni kup na kome je snimljen i ovaj film. Oko 40 članova karate kluba Đakovo već je osvojilo kiju pojaseve. U Hrvatsko-slovenskoj karate ligi natječe se 20 klubova. Đakovački klub je vrlo dobar 8. Mladih na selu sveo se jedino na nogomet. Želja općinske konferencije Saveza omladine Đakovo bila je da i ostali sportovi dobiju svoje pristalice na selu. U tu svrhu organizirani su ove godine susreti mladih Đakovštine. Početkom kolovoza u Gorjanima su održana natjecanja mladih Gorjana i Đakovačke satnice. Susreti su nastavljeni 2. rujna u Piškorevcima. Omladina Strizivojne, Budrovaca i domaćini omjerili su svoje snage u rukometu, atletici, malom nogometu, košarci, stolnom tenisu i šahu. Utakmice su bile borbene, a navijači temperamenti, no sve je završilo u najboljem redu. Dok su se na rukometnom igralištu odvijale utakmice u borbi za što bolji plasman, na nogometnom igralištu počelo je natjecanje u atletici u disciplinama 100 metara žene, 200 metara žene i 1000 metara muškarci. Navečer uz pratnju orkestra garnizona Jugoslavenske narodne armije iz Đakova nastupili su pjevači amateri. Konkurencija je bila jaka, pa se žiri našao u nedoumici kako podijeliti nagrade. Tako su prvo mjesto među zabavnjacima podijelili Ivka Ilić i Tomo Bošnjaković, oboje iz Piškorevaca. Kod izvođača narodnih pjesama prvo mjesto pripalo je Stjepanu Vragoloviću iz Strizivojne, a drugo Ivki Ilić, pa je Ivka tako te večeri primila 2 nagrade. Pokal pobjednika susreta mladih pripao je omladini Strizivojne. Drugo mjesto zauzeli su domaćini omladina Piškorevaca, a treće susjedni Budrovčani.
Sljedeći susret mladih održat će se 23. rujna u Zemeljcima, a planirano je održavanje susreta i u Trnavi.